Imali ste susreti sa braniteljem koji vam je rekao da ste ovdje došli skupljati političke poene. To je navodno za Haklo i Medveda, ne? To se dogodilo gospodinu Medvedu prije vas, da. Ali od druge osobe, jel? To se zove stradanje od prijateljske vatre. Ne moje prijateljske vatre, dakle, smiješno. Smiješno. Jeste li pratili možda ovaj slučaj u Demokratskoj Republici Kongo? Onako malo. Jer mi je žao ljudi, mislim da nisu nikakvi zlikovci, ali tu je napravljeno jako puno grešaka koji bi ih na kraju mogli koštati. Hrvatska treba učiniti sve da zaštiti svoje ljude, pa i ljude koji su u nekoj vrsti prekršaja ili transgresije, ali to nisu razbojnici. Dakle, ja gledam kao nekoga koji je htio posvojiti djecu. Znam dvoje takvih ljudi koji su u Hrvatskoj malo mlađih od mene, parova, koji su tako posvojili tamno putu djecu iz Afrike, otišli pojedno, vratili se stroje, dakle, potpuno neočekivano, sad žive tu sve okej, okay, ali i to su države, dakle, i Kongo i Zambija su nekakve države, imaju nekakav međunarodno pravni status, stranke su ili nisu stranke nekih protokola i ugovora, one koji ih je savjetovao, ih je grozno savjetovao. I sad mi ne možemo puno pomoći. Je li država po vama dovoljno učinila tu za njih? Pa država nije učinila ništa, ljudi su otišli jer su slobodno kreću sa zemaljskom kuglom, dakle, došli su tamo i upali su u nevolju. Država sad ne može puno učiniti. Ali kao čini se da su prošli, da su zaobišli određene institucije i procese, pa se sada postavlja pitanje hoće li se preispitivati sve takve odluke, odnosno sva posvojenja iz demokracije. Gotovo, ko je došao u Hrvatsku, došao, neće se vratiti u Kongo, mislim. Bolje im je ovdje. Ali, kažem, znam dva slučaja gdje su ljudi, sjajni roditelji, dakle, nisu gledali ni na boju djece, ni ništa, htjeli su djecu i dobili su djecu. I nemam razloga sumnjati u ove ljude koji su sada u Zambiji. Vjerojatno su i oni htjeli isto. Ali sustav je jako rigidan u Hrvatskoj. Opet, svi znamo i poznate ljude koji pokušavaju doći do djece da se brinu o njima, da djeca postanu dio obitelji, da iz domova i nekakvih centara skrbi koliko god bili dobri, ne mogu pružiti ono što može pružiti obitelj, da se to ne miče s mjesta, ne? I da na kraju je bitna nekakva veza, da li poznaš nekakve ljude u nekom samostanu, možda nešto preko reda. Znam isto nekoliko ljudi i svatko od vas vjerojatno zna nekoga ko se na takav način snašao. I na kraju je to završilo dobro. Ta djeca rastu, školuju se, imaju veće šanse nego što bi ih imali da su ostali u onom prvom režimu, ali pravila se tu moraju poštivati, jer čim ih ne poštujete, tu dođu lešinari i posrednici koji se na tome žele obogatiti. Ili uzeti neku pinku i to se vjerojatno dogodilo i ovim hrvatskim ljudima, ne? Koji su otišli dolje, sigurno ne po lovinu, nego po mala ljudska bića koja su htjeli odgajati kao svoju djecu. I ta djeca bi možda išla u, možda vjerojatno ne u ovu školu, jer su ti ljudi iz Zagreba, ali u neku zagrebačku školu i govorili bi hrvatski. Svoj materin jezik bi vjerojatno zaboravili, bili bi Hrvati.